penaltu, još uvijek može presteći Marija Kejna. Evo to je strelac toga autogola, on je u kadru, Belgija vodi u 13. minute. Igrač koji mijenja Kazemira u ovom četvrtfinalnom dvoboju sada nije imao sreće. Skočio je tu kako bi intervenisao. A pogodila ga je lopta nekako neće više i prevarila Alissona. Mnogo autogolova smo vidjeli na ovom svjetskom prvenstvu. U rame ga je tačnije pogodila i slave Belgijanci. Thank you.